Od sportskih sadržaja navešću sve dvoranske sportove. Uz to imamo i skvoš, imamo fitness centar, imamo i badminton, a bit će ovdje i jedan dijagnostički centar, dakle u sklopu sporta imat ćemo i medicinu, što vjerujem da je jako dobro upravo zbog priprema sportaša koji će u neposrednoj blizini koristiti naše hotelske kapacitete.